Da bi mogli razumjeti područje primjene poreza na dodanu vrijednost, moramo razumjeti teritorijalnu primjenu Zakona o porezu na dodanu vrijednost. Dakle, prije svega ta primjena zakona odnosi se na područje Republike Hrvatske kojega nazivamo tuzemstvom. Zatim obuhvaća i područje Europske unije, dakle koju čine države članice i sama Europska unija, odnosno područje koje je utvrđeno ugovorom o osnivanju Europske unije. Međutim, na tom jedinstvenom području Europske unije postoje područja u kojima ćemo primjenjivati PDV, dakle to su područja, PDV područja gdje se primjenjuje PDV direktiva kojeg primjenjuju 28 država članica, uključujući i Hrvatsku. Međutim, unutar tog područja postoje područja koja ne uvažavaju odredbe PDV direktive, dakle ne primjenjuju PDV direktiva. Unutar tog područja dakle imamo i dijelove koji su dio carinskog područja Europske unije, odnosno dijelove koji nisu dio carinskog područja Europske unije, no tih država nema puno i vjerujem da će nam u primjeni, ukoliko dođemo u takovu situaciju, vrlo lako moći primijeniti odredbe koje vrijede u tom slučaju. Ukratko, bitno je samo to. Dakle, one države na koje se ne primjenjuje, odnosno ona područja na koje se ne primjenjuje PDV direktiva, a koje pripadaju carinskom području Europske unije, značilo bi da recimo kada kupujemo ili nabavljamo dobra iz tih država, moramo pripremiti dokumentaciju za PDV, ali ne moramo za carinu, a ona područja koja ne pripadaju niti PDV području, niti carinskom području, dakle obuhvaćaju u sebi svu potrebnu dokumentaciju koju smo imali i kod dosadašnjega uvoza.